Ovo nije dio propovjedi, ali vjerujem da ovo moramo i čuti. Samo ću vam pročitati o tome kako je janje pobjedilo, jer je to naša pobjeda. I vidio sam u desnici onoga koji sjedi na prijestolju knjigu ispisanu iznutra i straga, zapečaćenu sa 7 pečata. I vidio sam jak anđela gdje snažnim glasom proglašuje tko je dostojan otvoriti knjigu i razlomiti pečate njezine. I nitko ni u nebu, ni na zemlji, ni pod zemljom nije mogao otvoriti knjigu, čak ni pogledati u nju. I ja sam jako plakao, jer se nitko nije našao dostojan otvoriti i čitati knjigu, čak ni pogledati u nju. A jedan od starješina mi je rekao, ne plači, evo lav koji je iz plemena Judina, korijen Davidov, pobjedio je da bi otvorio knjigu i razlomio 7 pečata njezinih. I pogledao sam i gle, posred prijestolja i 4 životinja i posred starješina stoji jaganjac, kao da je zaklan, imao je 7 rogova i 7 očiju, a to su 7 duhova Božjih poslanih po cijeloj zemlji. I došao je i uzeo knjigu iz desnice onoga koji sjedi na prijestolju. I kad je uzeo knjigu 4 životinje i 24 starješine, pale su pred jaganjca. Svatko od njih imao je harfe i zlatne čaše pune kada, a to su molitve svetih. I pjevali su novu pjesmu govoreći, dostojan si uzeti knjigu i otvoriti pečate njezine, jer si bio zaklan i otkupio nas za Boga krvlju svojom iz svakoga roda i jezika i naroda i nacije. I učinio nas kraljevima, svećenicima Bogu našemu i kraljevaćemo na zemlji. I pogledao sam i čuo glas mnogih anđela uokolo prijestolja i životinja i starješina. I broj njihov bio je 10.000 puta 10.000 i tisuće tisuća. Govorili su snažnim glasom, dostojan je jaganjac, zaklani primiti i moć, i bogatstvo, i mudrost, i snagu, i čast, i slavu, i blagoslov. I svako stvorenje što je u nebu i na zemlji i pod zemljom i sva koja su u moru i sve što je u njima, čuo sam kako govore, blagoslov i čast i slava i moć onomu koji sjedi na prijestolju i jaganjcu uvijek i zauvijek. Ovo je temelj naše pobjede, da je pobjedilo janje. Možda kad neko čuje, ne razumije šta to znači. Zato je dobro da pročitamo, da se podsjetimo. Isus je janje Božje koji je umro i uskrsnuo za nas, da bi nas učinio svećenicima, da bi nas učinio Božjom djecom. Ok, danas je tema put pobjednika. Lijepa ta riječ pobjeda, jel da? Svi priželjkujemo i svi želimo. I niko ne voli kad je poražen i kad je gubitnik i kad je nadvladan, jer Bog je u našu prirodu, novu prirodu stavio tu čežnju, tu strast da pobjeđujemo. Bog je stavio strast u mene i u tebe da pobjeđujemo. Međutim, naša stara priroda i nepoznavanje Božje riječi i nedovoljnog iskustva i poznavanja njega nekad nas čini, možda neke ljude često, da gubimo, da budemo nadvladani, da budemo nadjačani i da nam ova riječ izgleda jako daleko. Izgleda možda za nekoga, ali ne i za mene. Ali Bog je za svako svoje dijete predvidio, učinio da budemo pobjednici. Po čemu znamo? Kaže u Ivanovoj poslanici, jači je onaj koji je u nama nego onaj koji je u svijetu. Jači je onaj koji je u meni nego onaj koji je u svijetu. Toliko puta se znamo suočiti da nam ova okolnost ili ova stvarnost u kojoj živimo, koja nam se nameće, da nam izgleda stvarnija od Božje riječi, da nam izgleda stvarnija, veća, tu nam je. Jednostavno, da, znam u mom umu odzvanja Božja riječ, da, jači je onaj koji je u meni nego onaj koji je u svijetu. Ali u mojoj stvarnosti mi izgleda da je on jači, ali to je laž. To je laž.
Zašto je to laž? Zato što Bog kaže suprotno. Ako je Bog rekao da je jači onaj koji je u meni i u tebi, to je istina, to je prava stvarnost. Ova stvarnost koju mi mislimo, koju naš prirodni um percipira i misli i zaključuje, ona se mora podrediti Božjoj stvarnosti. Jer Bog tako radi. On je dostojan, on ima vlast, on ima moć, on ima istinu, on je istina. Jer Bog dolazi u tvoju i moju stvarnost i kaže, bit će kako sam ja rekao, a to je da ćeš ti biti pobjednik. I on želi da nam promijeni mentalitet, da uđemo u mentalitet pobjednika. Ja ću vam reći, ja sam po mojoj prirodnoj osobnosti, moja mama zna, zaista Bog radi čudo u mom životu. Ja sam vam po mojoj prirodnoj osobnosti bila tiha, strašljiva, povučena, neprimjetna, nezamjetna, negdje u čošku. Moja priroda nije bila takva, ali Bog me učinio takvom kroz životne okolnosti. Bog me učinio da budem borac, da se borim. Ja po mojoj prirodi nisam takva, ali nova priroda u meni, Bog me je učinio, učio me, stavljao je pred mene izazove koje su me tjerali. Da li ću se boriti, povući, i više puta priznajem, ne bi Bože, ne bi, najrađe bi se bacila na zemlju i cvilila i plakala i tugovala i žalila samu sebe. Razumijete, ne bi. A onda u mojoj prirodi nešto se diže, u toj novoj prirodi koju je Bog stavio u tebe i u mene, nešto se diže i viče, bori se, bori se. Ne odustaj, jer Bog je sa tobom, Bog je u tebi, Bog je za tebe, Božje obećanje slavim. Ne želim da to su samo riječi koje ustima izgovaram, nego da je to istina koja jednostavno prodire u ovu našu našu i osobnost i našu stvarnost. Da cijelo moje biće bude uronjeno tu istinu, bori se, a ja bi rađe plakala. Ja bi rađe kukala, ja bi rađe sebe oplakivala, kud od svih mene nađe ta kušnja, što nije nekog drugoga, baš mene. Razumijete? I tako je Bog u mom životu postavljao takve izazove koje ja iskreno mislila sam, ovo je za mene previše. Bože, mene će ovo ubiti. Mene ovo neće izgraditi, ovo će mene ubiti. I u mojoj duši nekad sam znala prolaziti razdoblja koja sam mislila, ja se sutra ne mogu dignuti emocionalno. Ne mogu se dignuti, nemam snage emocionalno, ne želim, ne da mi se, neću uopće da se probudim. Šta sam se uopće probudila? Ujutru se probudim i mislim, kad će veće da opet zaspim. A navečer kažem, kad će veće da zaspim, ujutro opet da zaspim. Ne da mi se. Jer mislim da nemam snagu, jer živim, moj um mi kaže, Bog je daleko, Bog nije za mene, Bog nije zainteresiran, Bogu nije stalo, Bog te ostavio, vidiš da si sama u tome, nemaš snage, gle kakva, nikakva. Razumijete? I to je laž koju Bog želi razbiti, On želi promijeniti naš um. Zato i kaže, obnavljajte svoj um. Kako da ga obnavljam? Pa tako, jer je istina ne ono što mi mislimo da je istina, nego istina ovo što tu piše. A to je, pobjedilo je janje. I mi smo pobjednici u njemu, a na tebi je izbor. Da li ćeš dopustiti da ti ta istina uhvati cijelo tvoje biće i ispuni, ili ćeš ipak reći, ma da, gle, pogledaj ovu stvarnost. Bog želi nas učiniti pobjednicima i ja ću danas govoriti o putu pobjednika. To je put. Ja vam kažem, niko ne dođe odjedanput kad ti neko kaže blago tebi kako ti nosiš svoje životne okolnosti. Ma kakvi blago? Ja sam krvavo prošao kroz te životne okolnosti. Cijelo moje biće je prošlo kroz moje izazove, moju utrku koja je bila ispred mene. I ja sam izašla Božjom milošću, Božjom snagom. Ja vam kažem iskreno, bilo je perioda kad mi se nije dalo dignuti i čujem u sebi, ajde, možeš ti to. Danas je novi dan, danas je nova nada, danas je nova prilika, danas je nova mogućnost da iskusiš slavu Božju, da Bog očituje svoju snagu u tebi, jer kad god sam slab, onda sam jak. Jel piše to? Jel to neka znamo kazati?
Ma da, mi to kažemo, kad god sam slab, onda sam jak. Ali ne volimo takva iskustva, ne volimo takve atmosfere kad mi bojiš se reći, a najrađe bi umro. Evo. Ali nećeš to izgovoriti, da ne zazivaš na sebe prokletstvo. A Bog ima druge namjere. Bog je pobjednik. Ja počinjem moju poruku sada. Ovo je bilo predgovor. Bog je pobjednik i Bog je uvijek pobjednik. I znate što je dobro? Što Bog želi nas, tebe i mene učiniti pobjednicima. To je njegova svrha, smisao, misao, planovi, sve je to za njega. Da ti i ja budemo pobjednici, da mi nalikujemo na njega. Bog nije nikada gubitnik. I on želi da smo mi pobjednici. Njegovi motivi, ono što sam rekla, kad dođemo u neke dionice gdje ne bi Bože, molim te, ako je ikako moguće, sklonije. Razumijete? A njegovi motivi su da nas izgradi, da nas ojača, da nas utvrdi, da izađemo pobjednici, da se radujemo. Međutim, nešto moramo u startu se sjetiti, ja ću reći sjetiti, a to je, nema pobjede bez borbe. Jel se slažemo? Nema pobjede bez borbe. A ja bi pobjedu, a možeš se ti za mene boriti? E pa ne može. Nema pobjede bez borbe. To je jako bitno. Evo, ja krećem i čitam iz Hebreja, ovako kaže, zato i mi, opkoljeni tolikim oblakom svjedoka, odbacimo od sebe svako breme i grijeh koji tako lako zavodi, te ustrajno trčimo na utakmici koja nam je određena. Uprimo pogled u začetnika i dovršitelja vjere u Isusa. Ja ću malo o tom stihu govoriti. Nekako sam nazvala put pobjednika jer vjerujem da je to ne mora biti uvijek tako, ali to je jedan od primjera koji nas Bog uči, koji želi da slijedimo. Ok. Kaže u Korinčanima da nas Bog, ovo moramo zapamtiti, da nas Bog uvijek svagda vodi u pobjedu u Isusu Kristu. Uvijek u pobjedonosnom slavlju. Znači nije ono, a možda ovaj puta Bog želi, a eto da budem poražen, eto da izgubim, da se povučem, da se negdje sakrijem. Ne, uvijek, svaka dionica tvog života Bog izvodi na dobro. To ne znači da je uvijek dobra za nas, ali Bog izvodi na dobro i u svakoj dionici tvog života Bog želi da budeš pobjednik. Tako kaže njegova riječ. A mi smo odlučili da ćemo više vjerovati njegovoj riječi nego kako se meni čini. A meni se uvijek čini gubitnik. Uvijek nas vodi u pobjedonosnom slavlju. Znate, jer pobjeda jednako radost. Kad si vidio da su pobjednici su radosni u pobjedonosnom slavlju, klicanju, pjevanju, to ti je nagrada za pobjedu, to ti je ohrabrenje da ideš dalje. Bože, daj novu dionicu, daj novu kušnju, ko mi šta može kad je Bog sa mnom. To mijenja tvoj način razmišljanja, zato smo mi pozvani mijenjati svoj način razmišljanja. Naš šum je zaista duboko pao. Nama treba detaljna obnova, sve u skladu sa njegovom riječi. Ne ono, Bože, skloni ovu kušnju ispred mene. Ne, nego ako si je ti dao, ako si je ti dozvolio, ako si je ti isplanirao, ja ću kroz nju proći. Zašto ću kroz nju proći? Zato što si ti u meni, zato što ćeš me ti osnažiti, zato što ćeš me ti voditi, zato što tvoja riječ kaže, ako, kada Bog dopusti patnju i trpljenje kroz jedno određeno vrijeme, on će te ojačati, usavršiti, utvrditi, osposobiti i učiniti te pobjednikom. Zato se ja odlučujem. Ne zato što se ne bojim. Znate, nisu hrabri ljudi oni koji se ne boje, nego su hrabri ljudi oni koji se boje, a unatoč svome strahu iskoračiš i prođeš kroz to, jer gledaš u začetnika i dovršitelja tvoje vjere. Razumijete? Nema vam ono super duhovnih ljudi, ja vam se ne bojim. Mama, to moja zna.
Ovako sam vam javno. Svega se bojala, kao mali mišić ono. I onda Bog kaže, ajmo Nenica, ajmo. Šta baš ja, ajmo Nenica, možeš ti to. Na kraju, meni je rekla moja kuma, mi smo dugogodišnje prijateljice bile sve, ona je meni rekla, Nevenka, ti meni ne moraš ništa govoriti. Ja znam da Bog postoji. Kako? Pa po tome, kakva si ti? Kakva ja, ono, kako misliš, kakva? Šta sam bila tako loša prije, ono, da sam sad... Ne. Kaže, tvoja osobnost je sasvim drugačija. Kako drugačija? Pa kaže, jednostavno drugačija, hrabrija, snažnija, sigurnija, otvorenija. Ono, krećeš u napad, ono, mislim, napad ne da ljude napadam, nego u okolnosti životne, ono. Pa ja kažem, znaš šta, iskreno po meni, ja ti to sve ne bi. Ali ono, onaj koji je u meni, on jača, kaže da je on koji je u nama jača i tebe i mene, da možemo proći kroz to. Svaćate? Ok. Počinjemo oblak svjedoka. Znači, malo ćemo raščlaniti, ajmo reći, put ćemo ga nazvati kako idemo prema pobjedi. Oblak svjedoka. Zašto je Bog rekao opkoljeni, okruženi tolikim oblakom svjedoka? Ja vam volim slikati Nebojša, sam i Nebojšu zarazila s balkona, pa onda joj, te oblake, one nakupine, znate, one bijele, ko možeš ih onako rukom dohvatiti, baš uživam u njima. Volim ih gledati. Znate šta onda pomislim? Sjetim se oblak svjedoka i onda vidim imena. Mojsije, David, Daniel, svi koji me, Pavle, Timotej, svi koji su meni na ohrabrenje. Ja zapamtim njihova imena. Proroci, ja vidim njihova imena i onda onako, mislim, vidim, da ne mislite, vidim u sebi njihova imena. Zašto gledam? Zato što me oni ohrabruju, kaže, okruženi oblakom svjedoka. To je ohrabrenje u bitci koja stoji pred nama, u utrci koja stoji pred nama. Toliki, znači, oblak vam je gusta smjesa, nakupina, nema tu pojedinca. Znate, kada vam dam savjet, kad hoćete pobijediti, nemojte gledati u pojedince koji su izgubili, koji su nadvladani, koji su promašili. A šta ću, gle, i on je, pa zašto bi ja uspio? Zašto bi ja prošao kroz to? Zašto bi ja svoju trku dovršio kad nije ni on? Ne gledaju njih, ne osuđuj nikoga, ali ne gledaju njih, gledaju oblak svjedoka koji je vjerom uspio, pobjedio, osvojio, nadvladao. U njih gledaj, oni nek ti budu primjer. Primjer ti moraju biti pobjednici. U koga gledaš, takav postaješ. Počmeš li se družiti sa gubitnicima, ti ćeš jako brzo potonuti. I početi gledati ovim prirodnim očima i sve će ti izgledati. Razumijete? Zato je Bog i rekao, toliki oblak, toliko nakupina, toliko svjedoka, čitajte Božju riječ. Oni će vas ohrabriti. I tako se ohrabrujete. Okruženi pobjednicima, kao što sam prije rekla, zato što nam se često čini da ova okolnost u kojoj mi jesmo, da je Bog daleko. Tako nam izgleda. Znam da nije, da ne piše to, ali nam izgleda da je Bog daleko. Ali njegova riječ kaže da je on tu baš sa nama. Kažu u Efežanima da nekada bez Krista mi smo bili bez Boga i bez nade u ovome svijetu. I onda kad dođeš u dionicu, kad jednostavno tvoja nada se gasi, sjeti se. Istina, nekad dok Krista nisam poznavao i dok mu nisam pripadao, bio sam bez Boga, nemoćan, bez snage, bez nade. Ali sada u Kristu Isusu, sad koji sam bio daleko, sam blizu Boga. Tako se mi ohrabrujemo, tako se ovaj oblak svjedoka ohrabrivao. Ne, bit će bolje. Kakvo vrijeme? To vam je želja. To vam je želja reći nekome, ej, bit će bolje. Ali želja ne pobjeđuje. Znate šta pobjeđuje? Pobjeđuje Božja riječ i janje koje je umrlo za nas. To pobjeđuje. Na tom temelju mi stojimo. Ne na temelju dobre želje. Koliki su ljudi imali dobre želje i propali. Nego na temelju onoga što je Isus učinio za tebe i za mene. To ti je temelj na kojem čvrsto stojiš i ne daš se pomaknuti.
To ti je temelj na kojem ćeš pobijediti. A oblak svjedoka je tu da te ohrabri. Ej, gledaj, mi smo pobijedili, mi smo uspjeli. I ti možeš, i ti možeš. Nikakva kušnja veća od ljudske snage nije nas zadesila. A Bog je vjeran i dat će sretan ishod. I ti možeš. To ti je ohrabrenje. Možeš. Svaki put kad pogledaš oblak, možeš i ti. Mi smo uspjeli koji smo vjerovali Bogu i ti ćeš uspjeti. Jedno ohrabrenje. Oni su se oslanjali u Božje obećanja i snagu i potporu. Idemo dalje. Odbacimo od sebe svako breme grijeh koji lako zavodi, to jest prione uz nas. E, ovdje nemamo prijedlog. Ovdje imamo zapovjed. Jer je to za tebe život. Znate da je zapovjed u biti život za tebe. Zapovjed Božja inače nije kako me tlači, kako me opet umara, kako uvijek nešto moram, kako jednostavno. Zapovjed je život, moja riječ ti je život. Kaže, odbacimo, skinimo breme. To je odgovornost, znači to je put kako pobjeđujemo. Ti si pozvan skinuti svako breme, odbaciti i grijeh koji tako lako se zalijepi za nas. Zašto? Zato što je čovjek u svojoj grešnoj prirodi, ako nije nanovo rođen, ona je itekako živa. Grijeh nas tako lako, kaže, okruži, sapliče, prilijepi se, prione uz nas. I mi smo pozvani odbaciti. Neće Bog. Bog će ti ukazati. Bog će ti govoriti. Bog će te savjetovati. Ali to je tvoja odgovornost i odluka da uzmeš i da skineš svako breme. Ali nekada ljudi kao da vole biti obremenjeni. Kao da im to odgovara. Da li oni sebe čine žrtvom? Ili Bogu ugodni? Pa gle kako ja, joj, kako ja patim, nije mi lako. Pa znam da patiš, ali ajde odbaci to breme. Ali onda, ono, maltene, kao da si si identitet stavio u toj patnji, a Bog ti kaže odbaci, odbaci to breme, jer nećeš moći utrku trčati. Odbaci. Sve odbacuj što te tereti i grijeh koji tako lako te saplete. Ti hoćeš trčati utrku, a ono sapliče te. Stalno te nešto sapliče. Odbaci. To je jedino ti možeš učiniti. Neće Bog odbaciti grijeh za tebe. Neće ono što ti znaš šta tebe bremeni. Ti znaš šta tebe tereti. Ti znaš, ali možda ja moram nositi. Ma ne moraš. Možda ja, to je uvreda Kristovoj žrtvi. Pobjedilo je janje. Bog je uzeo sav teret na sebe. Bol. Ali, gle, ja ipak moram patiti malo. Ja moram nositi bol. Isus je ponio naše boli. A tvoj je izbor, kad to čuješ, hoćeš li mu predati bol koji nosiš ili nećeš mu predati? Ako mu predaš, bit ćeš slobodan za utrku koja je pred tobom. Ako nosiš, teško ćeš ići naprijed. I jako puno odluka mi moramo donijeti. A donosimo i na osnovi ono što čujemo. A Bog ne želi da nosimo terete. On je ponio naše terete i naše boli. On je ponio, aha. Pa ja onda ne moram nositi bol. Pa ja onda ne moram. Ja onda ne moram nositi terete. Ja onda mogu tebi predati, Bože, sve što me tereti. Sve. Sve tebi predati. Razumijete? To je naša odluka i to ne može Bog učiniti mjesto nas. Grijeh i breme su vam nepotrebni. Nepotrebni utezi koji vas sprječavaju da više vremena i pažnje posvećujete Bogu, njegove riječi i da izađete na kraju iz njegove volje. Svačate, to su vam utezi, to kono, znate, utege, pa onda na kraju. Čak i ljudima nije problem okolnost kroz koju prolaze, nego im je uteg, težina okolnosti. A Bog kaže, ja baš želim da tu težinu meni predaš i da prođeš kroz ove okolnosti kao pobjednik. Razumijem. Idemo dalje. Kaže da ustrajno trčimo na utakmici, utakmicu koja nam je određena. Ovako kada razmišljamo o utrci, nekako imamo slobodnog prostora, onako to vam je razblaženi prijevod. A to ti imaš slobodni prostor, pa ne da mi se trčat, pa nije me volja, pa ova baš dionica mi se ne da. Onako kao da nam daje prostor da mi odlučujemo ili ako nismo zainteresirani, nećemo se niti uključiti.
Na kraju krajeva imam pravo birati utrku da li hoću ili neću. Čak i određujemo tempo. I ako se uključujem utrku, pa ići ću već pomalo, pomalo ću se stignuti. Kažem, to vam je razblaženi prijevod. To uopće ne kaže. Mislim, kaže, ali je malo dublji. Idemo dalje, malo dublji. Jedan prijevod kaže i trčimo u borbu koja vam je određena. Ohoho, to više nije utrka, da li hoću, neću, da li mi se da ili ne. To je sad nešto što mene uključuje, što me tjera da u meni se podiže borbeni duh. To je nešto što ja ne bi, ali u borbu, riječ kaže, trčimo u borbu koja nam je određena. A, pa sad ću ja biti uključen, pa sad moram aktivirati sve u meni. Da, znate, kad čovjeka pritisneš malo, možda još može biti pasivan. Ali kad ga nagnječiš, onda u njemu izlazi borbeni duh da se bori. I to je ono što onda u nama se podiže. Borbeni duh, to je ono što Bog gradi u nama. Trči u borbu. A joj, meni se više sviđa utrka. Nemoj mi govoriti o borbi. Ne, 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 kaže u borbu. U borbu, da se uključiš i da se u tebi podiže borbeni duh. E sada, znači ne možeš više birati, ne možeš više izbjeći, ne možeš negirati i tako dalje, umanjivati, nego ulaziš u borbu koja stoji pred tobom. E sad, ovo vam je prava, originalna riječ koja nam kaže, a to je trčite u agoniju. Agoniju. Jesmo čuli za tu riječ? Jesmo iskusili te dionice u svom životu kad si u agoniji? A znate šta je agonija? Ima šire, ima uže značenje. Agonija vam je, ajmo širo značenje, a to je patnja, jadan si, nelagodnost, mučenje, tortura, malo, malo teža riječ, ali uža riječ, agonija vam je samrtna borba i muka. A joj, u šta sam ja uvučen? U agoniju. To vam kaže, u agoniju. Tako upotrebljava riječ. I ulaziš u agoniju, aha, ti shvatiš u biti da si ti u smrtnoj borbi. Znaš šta to znači? Život ili smrt? Pobjeda ili gubiti? Ti si uključen gdje ćeš ili pobijediti ili izgubiti. Razumijete? Ti si u to uključen. I on normalno da se mora u tebi aktivirati taj borbeni duh. Ili ja tebe, što mi kažemo, ili ja tebi ili ti mene. Znate, to vam je agonija. I to nekada prolazimo. Nema veze u kojem području. Mučiš se, mučiš se. Ne možeš umrijeti, ne možeš živjeti. Borba, borba. To je pravi prijevod. Ok. Nekada zaboravimo, kaže u Božjoj riječi da valja nam proći kroz mnoge nevolje u Kraljevstvo nebesko. Valja nam proći kroz mnoge nevolje. Pa dobro, mogu si malo dozirati. Ajde, mislim, tu i tamo neko me povrijedi, pa šta ja znam, pa malo pretrpim. Ali baš tako neke teške, mislim, ono, baš si stavio riječ agonija. Kome? Ježimo se od takvih dionica. Mi u takvim situacijama u biti postajemo svjesni da smo zaista u duhovnom ratu i da imamo stvarno neprijatelja. Svaki puta, svaki čovjek, ne svaki puta, nego svaki čovjek koji postaje dijete Božje, na novo rođen, samim time, ovo vam je istina, nemojte zaboraviti, samim time ti si uključen u borbu. Znaš, ti kad postaneš dijete Božje, ti samim time uključen si u borbu jer imaš neprijatelja duhovnog. On ti je već neprijatelj. On je neprijatelj Boga i on je neprijatelj Božjeg naroda. Znači, kad si na novo rođen, znaj da ćeš biti uključen u borbu. Možete slušati ovamo. Nema veze, dijete uopće ne smeta. Može slobodno dijete šetat, nema problema. Naglasak je da gledate ovamo, a ne da gledate. A on slobodno. Ovo vam je jako bitno. Jako vam je bitno. Ja vas želim, ne ja, nego Bog vas želi ohrabriti. Jer vjerujem da neki prolazite, a pred nekim stoji agonija. Slušajte jako dobro. Ovo će vam pomoći, ovo ćete se sjetiti. Znači, kad se nanovo rodiš,
Nema ono, a ja kad se nano, ja ti nemam neprijatelja. Gdje živiš? U kojoj iluziji? Neprijatelj Boga, neprijatelj je Božjeg naroda. I tvoja grešna priroda koja je u tebi ti je neprijatelj. Znači, automatski prelaskom u svjetlo, tama ti je neprijatelj. Ne se iščuđavati. Pa ja ne znam šta, ono odjedan put neke kušnjene. Pa prešao si u svjetlo, tama ti se protivi. Protivi ti se tvoja grešna priroda koja te želi nadvladati i držati u ropstvu. A ti si pozveni usmrtiti. Kao što sam prije rekla, mi bi često popustili, često bi kad vidimo tako neke agonije koje stoje pred nama ili prolazimo, najrađe biš se bacio dole i plakao i cvilio i kukao i jadao. A Bog kaže, digni se. Digni se! Bori se! Bori se! Možeš ti to! Možeš ti to, jači je onaj koji je u tebi nego onaj koji je u svijetu. Nemoj da te laž prevari, možeš ti to. Moja riječ je istina, moja riječ ima silu, moja riječ ima snagu. Božje obećanje slavim, Božje obećanje slavim, Božje obećanje slavim. Njegova obećanja su dostojna moje vjere. Držim se za ta obećanja, ne dam ih, ne ispuštam ih. Tu su mi pred nosom, tu su mi pred očima, kažu izrekama, sine moj, ne zaboravi moje riječi, neka ti nikad iz očiju ne iza. Tu su obećanja, ne želim ništa drugo čut. Božje obećanja za moj život, njih držim, u njih gledam, sa njima ću proći kroz ovo što stoji. Razumijete? To je put pobjednika. Sve ovo drugo, po Božjoj milosti, Bog ne da da zauvijek propadnemo, ali štetujemo. Štetujemo. Kaže, ustrajno idemo dalje, ustrajno trčimo u agoniju koja je pred nama. Biti postojani. Izdržati u trpljenju. Zašto mogu izdržati? Zato što me ti hrabriš, zato što me ti jačaš, zato što si ti obećao nakon kratkog vremena što budete pretrpjeli, Bog će te osnažiti, Bog će te ojačati. Nikakva kušnja veća od ljudske snage nije vam dozvoljena. Bog je vjeran. On će te ojačati i osnažiti da možeš podnijeti i znaš što će ti dati? Sretan pobjednički ishod. To su njegova obećanja. To ja, o tome ja razmišljam. O tome. Ne dam da mi fokus ukrade možda kako vidi. To ja držim. Ne dam. Zato čujete ljude koji idu takvim putem. Kad uđu takve dionice, ne pričaju previše, ne dozvoljavaju da ih niko obeshrabri, da ih niko žali. Ja uvijek kažem, nemoj me žaliti, ohrabri me, osnaži me, potpomogni me, ohrabri me riječju. Znam da ti žal, ohrabri, nemoj me jadan, pa šta ćeš, pa jadan, pa eto, pa nije ti lako, pa da šta. Nemoj me, ne radiš mi dobro, osnaži me. Ja sam jedan dan, nešto smo se trebali moliti, ja sam htjela leći na pod i ono, Bože, jednostavno nemam snage ni proklamirati, ni govoriti. I onako mi dođe iznutra, Duh Sveti me jača, dođe mi iznutra. Ne zaboravi tko si, ne zaboravi tko je Bog. Nemoj da ti to pobjegne s očiju. Ne zaboravi tko je Bog. Ne zaboravi kome pripadaš. Ne zaboravi da si otkupljena. Ne zaboravi da te vodi u pobjedu. Ne zaboravi njegove namjere. Nisi sama, nisi bez nade, nisi bez Boga, već pripadaš Isusu Kristu. Otkupljena sam, njegova sam. On će me izbaviti. Ne zaboravi, podsjeti se, počela sam vrištati. Znate, najbolje mi kad se zatvorim u auto, joj da me vidiš. Derem se i sve glasa. A inače sam ovako mirna, ali poludim nekad. Poludim na ove izazove. Ono, poludim, ne znam da li bih htjela maknuti ili proći. Razumijete? Da, me vidiš kako mlataram rukama. Ja zapovjedam. Ma gle, kako god izgledam. Pravilno, nepravilno. Ja oslobađam Božju riječ. Jer vjerujem da je to put pobjednika. Tako je Isus, tako je nama primjer.
Ustrajno trčimo. Kažu u Hebrejima, ustrajnost vam je zbilja potrebna da vršenjem volje Božje postignete obećanje. Čuli ste ovo? Ustrajnost ti je potrebna da bi vršeći volju Božju postigao obećanje. Obećanje ne dolazi ovako. Samo ti sjedi. Samo ti sjedi. Već će se neko za tebe boriti, nositi. Samo ti sjedi, ma i onako ćeš dobiti. Ustrajnost vam je potrebna da vršeći volju Božju dobite ispunjenje. Razumijete? A lako biti ustrajan kad te ništa ne smeta. Kad trčiš i ideš. Ali kad sa strane upadice ono, ste primijetili ono, kreneš i točno znaš duhovni napad sa strane. Hoće te izbaciti sa trake da ne stigneš do svog cilja. Ustrajnost. Znate, ima ljudi koji krenu prvo vrijeme malo po malo i onda odustanu. Ali do cilja, do kraja. Pobjedniku i vršiocu mojih djela. Do kraja, kaže. Do kraja. Do kraja. Daću vlast koju sam ja primio od oca. To Isus kaže. I daću mu zvijezdu Danicu. Vršiocu mojih djela do kraja. Lako počet. Ma i to je teško. A treba doći do kraja. Treba doći do kraja. Da primiš svoju baštinu. Da primiš svoju nagradu. Ima, kažem, neke prepreke koje nekad stanu ispred nas i znamo se u njih uhvatiti u zamku. A to je, jedna od prepreka je razočaranost. Razočaranost. A ja sam mislio da ćeš ti, Bože, da ti nikad nećeš to. Znate, očaran si bio nekim svojim i razočarao si se. Druga prepreka je kad postanemo tako uznemireni, znate ono kad te panika hvata. Kad te hvata panika i kad te strah tjera, kad te strah vodi da doneseš odluke i izbore protivno Božjoj riječi. Jer smo prošli kroz takve dionice. Takav te paničan strah ulovi i onda ono, počne ono tražiti rješenje i počinješ biti vođen. A od kad to djeca Božja su vođena strahom? Od kad? Jedino ako nas nadvlada, djeca Božja su pozvana biti vođena Duhom Božim. Duhom Božim. Mi smo pozvani, Bog nas uči, vidjet ćete svrhu i smisao svih tih kušnji koje imamo, izazova, da je to da naučimo biti vođeni Duhom Božim. Razumijete? A mi bi, ako bi ti mogao cjelokupnu teologiju nama predstaviti, kazati, mi ćemo je naučiti, zapamtiti, ali ne da imamo životnu teologiju. Ali toga nema. Ja bi biblijsku školu, ali ne bi praktičnu biblijsku školu. Ja bi je završio, sve petice sam imala. Znate, joj što sam volila teologiju. A petice, oj, oj. A kad dođe praktična biblijska škola, ajde sada, šta si naučila, što si zapamtila, to primijeni. Znate, kao kad žena, ne možda sve, ali neke. Na porodu učiš kako disati sve pravilno i onda kad krenu trudovi, više i zaboraviš. Kako ono, diši onako, ej, ko više niti pamti ni ništa, pusti me ono, da preživim, a ne da zapamtiš. Tako i mi, kad udari praktična biblijska škola, sjeti se, u onoj lekciji si učio po točkom broj 3. Bože, spašavaj. Ono, tako da, a Bog želi učiniti pobjedničkog duha u nama. A kako će učiniti pobjedničkog? Pa tako, gle, on je sve mogući. On će onako duhom svojim hop, samo osloboditi u meni pobjedničkog duha. Ma ne, to su vam iluzije. Toga nema. Hoćeš pobjednički duh? Da. Ajmo, borba. A ja bi, ako može, ono. A nema toga. To niže. Moramo proći kroz borbu da dođemo do pobjede. Ok, neki ljudi su zbunjeni. To je isto jedna od prepreka. Znate, nekad nam se nešto desi kao da smo uvučeni u borbu. Šta je to meni? Bože moj, šta se sa mnom dešava? Ja više ne znam ni gdje sam, ni šta sam, ni dokle. Šta se to dešava? Totalno si zbunjen. Pa ovo nije uopće što sam ja planirao. Ma ko je to uopće ni zamislio, ni planirao, ni htio, ni želio? Šta je ovo, Bože, jesam li ja živ?
Znate, zbunjen si, totalno si zbunjen. Zašto? Jer tvoj pametni um nikada ne bi isplanirao takvu borbu. Mogao sam nešto zamisliti, ali ovako nisam smišljao, Bože. Svačate? I onda budemo zbunjeni. Kaže, zapisano je da su mnogi učenici Isusovi napustili su ga, otišli su od njega i prestali su ga slijediti. Kako je moguće? Ma ja da sam živio u vrijeme kad Isus bio, ma ne biš mene odvojio. A kaže da su mnogi učenici prestali ići za njim, slijediti ga i ovo je previše. Ovo je malo tvrda hrana, ovo je nešto što ja nisam očekivao. Gle, mnogi žele Kristovu ljubav, ali ne žele Kristovo gospodstvo. Znate da samo u Novom Zavjetu je 450 puta zapisano da je Isus gospodin, a samo 16 puta da je Isus spasitelj. Jednako je bitno. Znači, ne govorim o tome. Ali 450 puta da je Isus gospodin. Šta vam to govori? Isus želi biti naš spasitelj, ali Isus je gospodin i on želi biti gospodin. A kad misliš šta to znači, to znači da on želi upravljati, vladati, razmišljati, odlučiti. On je tvoj gospodin. Možda je danas nama u ovom demokratskom društvu teško uopće da neko se digne iznad nas. Ko si ti? Ali Bog je gospodin. On je vladar. On ima vlast i sve dolazi u podložnost njemu. Tako da mnogi ljudi žele Božju utjehu, žele Božju ljubav, žele Božje ohrabrenje, ali ne žele Božje gospodstvo. I tako ti ljudi su napustili Isusa, to jest ne, nisu ljudi, to su mnogi njegovi učenici, to je velika razlika. To su bili njegovi učenici. Ostavili su ga i otišli svojim putem. Krenuli putem svojih vlastitih odluka. Ali oni se nisu razočarali u Krista. Oni su se razočarali u svoja očekivanja od Krista. Znate, oni su imali svoje očekivanja od Krista. Svoje planove sa njim. To su se oni razočarali jer Isus nije vodio kako su oni htjeli. I zato su ga ostavili. Imali su neispravne motive. Znate, kad im je umnožio kruh, onda odjedanput su skontali, wow, pa čovječe, odmah ono, glavni ekonomija. Pored toga nikad nećemo propast, taj će umnažati kruh i ribe i vjerojatno i sve što treba. Možda i grožđe i paprike i mrkve i taj će nam sve umnažati, pa takvog vrijedi imati. E, iza toga ću se stisnuti, ja te slijedim, idem za tobom. Međutim, kad je on postavio zahtjeve učeničkog života, pa nisam to mislio. Nisam baš ono. Razumijete? Kaže da u Rimljanima tko god vjeruje u Krista neće se razočarati. Tko god vjeruje u njega. Razočaraš se u svoja očekivanja, ali ne razočarate on. Razumijemo. Isus kad je postavio zahtjeve učeničkog života, kaže onaj tko, kako on kaže, ako. On vam nikog ne sili. On kaže, ako. Ako hoćeš ići za mnom. Ako hoćeš me slijediti. Odreci se samog sebe. Uzmi svoj križ. Idi za mnom. Jer ako hoćeš sačuvati svoj život, izgubit ćeš ga. A ako izgubiš svoj život radi mene, dobit ćeš ga. A ovo su malo preteži zahtjevi. Nije ni čudo što nemaš puno sljedbenika, Isuse. Razumijete? Ovo je suprotno od onog što smo mi mislili. Isus će meni ovo umnožiti, Isus će meni ovo predvidjeti, Isus će meni ovo. Samo ti budi tu pored mene. A on govori sasvim nešto drugo. Ali ako izgubiš svoj život radi njega, naći ćeš ga. Da vam kažem, Isus nije jedna od mogućnosti. Isus vam je jedina mogućnost. Velika razlika. Još ću jedan put ponoviti. Isus vam nije jedna od mogućnosti. Isus vam je jedina mogućnost. Jedina mogućnost.
Ok, idemo dalje. Kaže, utrčimo, znači, u borbu koja nam je određena i isplanirana za nas. Čekaj malo. Ajoj, baš za mene. Šta, baš za mene? Da. E, imam jedan plan. Za tebe sam isplanirao, utanačio, dogovorio. Samo čekam da uđeš u nju. Pred tobom je, tu, pred tvojim očima, kaže, borba koja je tu tebi, sada je tebi isplanirana. Ne tamo negdje daleko, apstraktno, pa da, jednog dana, naš ono, bit će borba. Ne. Sada stoji pred tobom. A znaš šta je dobro što sam je isplanirao? Pa ti si to meni smjestio, Bože. Pa ti si to utanačio za mene, dogovorio, pripremio, uskladio da bi ja ušao u nju. Da, tako kaže, da je borba određena, tvoja je određena za tebe, moja je određena za mene. Određena ti je, znaš šta to znači? Dobrodošla. Još bolje otišla. Konkretno, kaže u izrekama da srce čovječe smišlja svoj put, uređuje svoj put, planiraš ti svoj put. Ali Jahve određuje korake. Znači, ono, nanjušiš, isplaniraš, ali Bog ono, uredi okolnosti baš za tebe. Ok, idemo dalje. U startu se moramo podsjetiti još jedan put da je Bog vjeran i da Bog neće dopustiti borbu koju mi ne možemo izdržati preko naše snage, nego da nam daje obećanje, da je on sa nama i da ćemo proći kroz to. Idemo zadnje, kaže, uprimo pogled u začetnika i završitelja naše vjere. Ono što je on započeo, tako kaže njegova riječ, u tebi, on će to i dovršiti. Jer on je započeo, on je isplanirao, on će to i dovršiti. S time da mu ne pružamo otpor, da mu ne okrenemo leđa, i da ne prestanemo njega slijediti. Znate, kaže, ako budete mi okrenuli leđa, ja neću biti zadovoljan. Moja duša neće biti zadovoljna. To piše u Hebrejima. Kaže da smo mi lutali svi kao ovce u Petrovoj poslanici. Mi smo svi lutali kao ovce i vratili smo se pastiru i čuvaru svojih duša. Znači, Isus je moj pastir i čuvar moje duše. Šta to znači? Isus kaže, ja sam dobri pastir, dobri, i poznajem ovce svoje, i ovce moje poznaju mene. Ja ih zovem imenom, imenom te Bog zna. On je pastir koji te imenom zna i koji te zove. I još jednu stvar kaže, kad god izvede ovce vani, ide ispred njih. Šta to znači? Aha, pa nisam sam u toj utrci. Pa Bog ide ispred mene. Pa Bog je sa mnom. Pa Bog me jača. On je dobri pastir. On kad vidi vuka, kaže, on daje život svoj za ovce. On nije najamnik koji kad vidi vuka pušta da uništi ovce. Ne, on daje život svoj. On je dobri pastir koji ide ispred tebe. Mi često nagovaramo Boga da on nas slijedi, tako? A on nama kaže, ne, od kad to ovca ide, a pastir nju slijedi. Ma može biti da je to danas. Danas je to moderno, jel da? Kao što je moderno da djeca vode, a roditelji slijede ih. Sve pobrkalo, jel da? Bilo bi dobro da roditelj ide, a djeca slijede. Bilo bi dobro da učitelj kaže, a učenici slijede. Bilo bi dobro da pastir ide, a ovce slijede. Ali mi smo to iz naše slobode, iz našeg prava, iz naše svjesnosti, šire, veće, urbane, mi smo to sve promijenili. I onda ovca, znaš, ono ide i sad očekuje da pastir za njom trči, da je on slijedi. Toga nema. Se vratiti na zdrave postavke. Malo smo promijenili. Ok. Mi nastojimo promijeniti utrku, a Isus nastoji promijeniti nas. Mi nastojimo promijeniti utrku, a Isus nastoji promijeniti nas. Ok, idemo dalje. Ne damo se voditi, osim kad nam odgovara ili razumijemo. Znate, kad kaže onom psalmu 32, ne budite kao konj ili mazga,
jer ga moraš sa vođicama i sa uzdom ga moraš voditi, inače, kaže jedan prijevod, kaže, inače im se ne primiči. Ne, ne, kaže ovako, inače neće ići za tobom. Moraš ga vući da bi išao za tobom. Razumijete? Moraš ga na silu vući. I očito su te kušnje izazovi gdje nas Bog vuče za njim. Razumijete? Mene to uvijek, svi znate da imamo dva psa i naša Nora, ona vam je šefica mala, ono šta god, ona Šira, ono, prati nju, ne? Nora misli, a Šira izvršuje, ono. Mala je tako samovoljna, tvrdoglava, ma neće nego gdje ona hoće. I na kraju ja i Šira moramo sve, recimo, okrenuti se oko stabla i sve da bi išli kao za Norom. Aj, kad je ono, kad onako malo je pustiš ono da ide po svome, neće, ne. Nora, idemo, Nora, idemo. Što kaže Nebiša, kad sam je digao u zrak, kad je poletila 2 metra na onoj vodilici, da vidiš kako je išla. Neće, moraš je povući, ono, stvarno je samovoljna, tvrdoglava, neće. Moraš je povući, ono, leti po zraku s onim nogicama, da vidiš kako hoćeš, bit će kako sam ja vodio, a ne ti. Stvarno, mislim, i onda kažem, Bože moj, smo mi nekad takvi. Bog kaže, ajde, idi za mnom, a ti nećeš. Ajde za mnom, ajde. Ajde za mnom, a ti nećeš. I onda te on potegne, pa preletiš da vidiš kako ideš. Ovaj. Mi kad smo bili mali, kad bi negdje išli, nekad si išlo pješke, ne, autom danas, ko danas. I onda bi mama uvijek rekla ispred mene, ma šta, mi ćemo za tobom? Ispred mene, da ja vas vidim. I da ja vas mogu voditi. Jer inače bi mi otišle negdje, ko zna, zaostale. Ok, jedna stvar je bitna da znamo. Bog nije bešćutan, kao što sam rekla, da nas ubaci u borbu i da se sami snalazimo. Bog je dobri pastir. Ovo je jako bitno da znam. E sada, možda ne razumijem svrhu borbe u početku, ali imamo obećanje da nas Bog nikada ne ostavlja same. Kaže ovako u Izaji, s tobom sam, ne boj se, jer ja sam te otkupio, imenom sam te zazvao, ti si moj. Kad preko vode prelaziš, s tobom sam, ili preko rijeke, neće te preplaviti, prođeš li kroz vatru, nećeš izgorjeti, plamen te upaliti neće, jer ja sam Jahve, Bog tvoj, tvoj spasitelj. Ohrabrenje, ha? Nije rekao, nećeš nikad proći kroz vodu, nećeš nikad proći kroz vatru. Na kraju kraja je Isus i rekao, primit ćete vatreno krštenje, a ja bi samo vodeno i ja bi samo duhovno krštenje. A vatreno nek pređe na nekog drugoga. Ali on je rekao, vatrom ćete biti kršteni. Znači nije rekao, neće biti vatre, nego je rekao, prođeš li kroz vatru, ne boj se, neće te opaliti jer ja sam s tobom. Znači nije pitanje hoću li ili neću li, nego ne boj se, ja sam sa tobom. Nećeš izgorjeti, neće te vode potopiti. Razumijemo? A mi bi rekli, ako je Bog sa mnom, neće mi dozvoliti vatru. A on kaže, da, ja sam s tobom i proći ćeš kroz vatru. Ali ne boj se, ja sam s tobom, ja ću te ohrabriti, ja ću te osnažiti, ja ću te štititi i proći ćeš bez da te plamen opali. Razumijemo? Ok. Kao što sam rekla, nekad svrhu razumijemo u početku, nekad nam Bog otkrije svrhu u sredini naše utrke, borbe, a nekad nam na kraju, a nekad možda ćemo na kraju dobiti otkrivenje. Ja sam tu zabilježila neke svrhe, znači neke, koje možda ti u svom srcu razumiješ da je to svrha koju ti prolaziš kroz svoju borbu, agoniju. Recimo, neka svrha je bila da se očituje Božja slava. Neka svrha je bila da Bog testira i izgrađuje naš karakter. Neka svrha je da izgrađuje našu vjeru. Neka svrha je da postanemo slični Isusu i dionici njegove božanske naravi. Neka svrha je bila da nas Bog disciplinira. Koji je sin ako nije prošao odgoj? Neka svrha je da Bog slama naš ponos, naš prkos mora slomiti. A neka svrha je da Bog privlači našu pozornost sa ovih zemaljskih prolaznih stvari na
vječne vrijednosti. A neka svrha je da oni koji su buntovni i u otporu privuče ponovo i vrati Bogu. I mi smo često zaokupljeni korijenom ili uzrokom naših patnji. Jel da, tražimo tko je kriv, tko je doprinesio, zašto se to desilo, šta sam ja napravio. Mi tražimo uzrok i korijen. Međutim, mudrije je da se približimo Bogu, da se približimo Bogu, da stavimo na sebe bojnu opremu Božju i da možemo nadvladati. Ovako kaže u Efežanima. Zato uzmite i na se stavite bojnu opremu Božju da se mognete oduprijeti u zli dan i kad sve nadvladate, održati se, nadvladati i ostati stojati. A ja sam mislio, ako je Bog sa mnom, sve sklanja. Sve čisti pred mojim putevima. Nema. A kaže Božja riječ da će doći zli dan. Doći će. Ali nas upućuje kako da pobjedimo, kako da nadvladamo, kako da ostanemo stajati, kako da nam vjera ne krahira, kako da ostanemo postojani, kako da uđemo u radost obećanja. Znate, mi se koncentriramo da izbjegnemo. A koji bi čovjek, ko voli to? Niko. Ali kad razumijemo da Bog dopušta da bi nas izgradio ove svrhe koje sam nabrojala, koje hoće postići sa nama, onda mu se prepuštamo. Ok, vratimo se, kaže, uprimo pogled u Isusa, početnika i završitelja naše vjere. Moramo znati da Bog počinje vjeru u nama i da je On dovršava. Da je On početak i kraj naše utrke. Da je On primjer nama, povjerenja, predanosti, ustrajnosti i ustrajna odanost Otcu. Isus je naš primjer. I On je nadvladao i zadobio je radost. Znači, nije borba da nas Bog muči, da ne zna šta da radi, pa eto tako sklapa nam neke dionice, nego da pobjedimo, da nas učvrsti, ojača, promijeni, da budemo pobjednici. Kaže ovako Isus, pobjedniku ću dati da sjedne sa mnom na mome prijestolju, kao što i ja pobjedih i sjedoh sa svojim ocem na njegovo prijestolje. Pobjedniku ću dati da sjedne sa mnom na moje prijestolje. Sa mnom na prijestolje, kao što sam i ja pobjedio i sjedih sa ocem na prijestolju. Bog, još jedan put ću ponoviti početak, Bog je pobjednik i Bog ima planove, misao, namisao, svrhu, želje, sve je usmjereno da njegova djeca budu pobjednici. To je njegova volja, da budemo pobjednici. I zato se trebamo ohrabriti i sjetiti se da Bog je sa nama, da nas Bog jača, da nas Bog usmjerava, da nije ništa slučajno, nije eto, jao, ti znaš šta se meni Bože dešava, da ti ispričam, di si ti bio do sad, ti to ne znaš, nema toga. Utrka ti je određena, stoji pred tobom. Digni se, bori se, ohrabri se, pitaj nekoga, moli se za mene, podupri me. Ja sam ono kad sam ispričala prije da mi je došlo da se legnem na pod i da ono, ne znam, da li da kukam, da li da cvilim, da li da, ne znam, jadikujem i odjedan put iz mene izvire. Bože, daj mi snage, ojačaj moj duh. Da ne klonem, da se nikoga ne bojim, da pred nikim ne strepim, da ne dopustim da me ova okolnost nadvlada. Ojačaj moj duh, osnaži moj duh, učini ga borbenim, daj mi da se borim, daj da prođem jer ti si sa mnom, ti si mi odredio pobjedu, jači onaj koji je u meni nego onaj koji je u svijetu. To mi daj, to je moja molitva. Moja molitva nije makni od mene ovu utrku. Razumijete, u tom očaju ja sam počela tako vapiti, osnaži nas, kako su se učenici molili. Bože, vidi ovu prijetnju Heroda, Židova, pogana, svi su se udružili protiv tvog sluge Isusa. Pogle ovu prijetnju, skloni nas negdje, sakri nas negdje, da nam ništa ne mogu nauditi, da budemo zaštićeni, jer ti si Bog svemogući. Ne, ne. Vidi ovu prijetnju Bože, a sada daj slugama svojim neustrašivost,
neustrašivost, snagu da možemo proći, da možemo pobijediti, da se vidi da si ti jači u nama nego onaj koji je u svijetu. To nam daj, to smo molili i to su primili. I to su primili. Daj da se događaju čudesa, ozdravljenja. To te molimo. Razumijete, suprotno od naših molitvi. Skloni me, zaštiti me, sakri me. Razumijete? Bog je pobjednik. Mi smo pozvani da vam kažem, borba će vas čekat, htjeli, ne htjeli. Jer je to život, jer živimo okruženi duhovnim neprijateljem i naše tijelo. Grešno nam je protivnik. Znači, ne možeš pobjeći, ali možeš moliti molitvu i kao što pismo ohrabruje, obećava, Bog će te osnažiti. Vići Bogu, ne želim pobjeći, ne želim uzmaknuti, neću pobjeći jer ti si sa mnom, hoću proći kroz to, jer ti mi daješ snagu. Razumijete, ojačaj moj duh. Ja sam se molila, kaže u izrekama, kada tijelo klone, duh ga podiže. Ali kada duh klone, ko će te podići? Duh Boži će te podići. Ojačaj moj duh, da on vlada, da on upravlja, da on nadvlada, da on vodi, da čvrsto držim. Agonija, život, smrt, pobjeda, gubljenje. Razumijete? Bog želi podignuti u nama taj borbeni duh, a neće se u nama aktivirati taj borbeni duh dok nas ne nagnječi agonija. Razumijete? Onda se javlja borbeni duh, onda se podiže. Razumijemo? Tako da i najslabiji kaže ja sam jak. I najslabiji, i najmirniji, i najstidljiviji, i najnemoćniji. Ja sam jak. To je Božja volja. Da budemo pobjednici i da s njim vladamo. I da s njim budemo. Amen. To je to. 12 sati je, možemo. A sad utrka pred vama i preda mnom. Ja sam vas ohrabrila. Možda bolje da sam rekla kako je Bog silan i moćan, kako sve sklanja. Neće ti se ništa, ali... Ovo je riječ koja mi je Bog dao i vjerujem da sam trebala s vama podijeliti. Da se ohrabrite, da se osnažite, da znate da smo i mi pobjednici. Ovdje je gospodnja večera. Ovo je zaista susret sa Isusom. Neka vam ovo bude prilika kada će Bog osnažiti vaš duh. Da vam se ojača, da vam se osnaži, da vam se volja pokrene, da iskoračite. Da nastavite, koji su krenuli da nastave, da dođete do cilja, da dođete do svoje radosti, da dođete do svoje pobjede. Ovo je prilika, ali prije nego tu dođemo, skupit ćemo dobrovoljni prilog i onda ćemo pristupiti. Tko god jede i pije, taj će primiti život njegov. Tako, ja vas pozdravljam, svi koji ste nas gledali. Bog sa vama, blagosiljamo vas. To je to.